Pozivam vladu da iskoristi ovu odluku Europskog parlamenta i uvede internetsko elektronično glasovanje u Hrvatskoj za izbore koji će biti za godinu dana, za izbore za Europski parlament. To je preporuka koju smo usvojili i nadam se da će Hrvatska kao članica Europske unije, kao članica vijeća prihvatiti ovu preporuku, jer to znači mogućnost da mladi glasaju na način na koji je to primjeren za njih u ovom trenutku. Ne vole otići na biračka mjesta, to smo vidjeli, statistike to pokazuju, ali siguran sam da kad bi se mladima omogućilo internetsko elektronično glasovanje, da bi mladi u puno većoj mjeri glasovali na izborima za Europski parlament. A mislim da je to bitno za sve nas, jer čuti mlade što oni misle o Europi, što oni misle o nama koji zastupamo Hrvatsku u Europskoj uniji, mislim da je to iznimno, iznimno bitno. Zato pozivam vladu da iskoristi ovu priliku, uvede elektronično glasovanje, nek uvede i dopisno glasovanje, nek uvede i drugi tipove glasovanja koje smo omogućili ovom odlukom, ali svakako neka se vlada koncentrira upravo na internetsko, odnosno elektronično glasovanje.